Lijepi pozdrav, evo nam ljeta ovdje u Njemačkoj. Čitavo proljeće i ljeto je bilo loše skoro vrijeme. Imali su čitav 8. mjesec kišu, a sada evo tako nam je divan ovaj 10. Jučer smo čak imali priliku i sunčati se u sauni. Možda je već ima malo tamniji ten. No dobro, šta sam vam htjela reći? Imam baš onako jednu veliku potrebu vam jednu rečenicu u stvari reći, a to je da kad imate grč prema nekoj osobi ili se općenito u njenom prisustvu ne osjećate dobro ili gajite neke negativne emocije prema toj osobi ili se osjećate tjelesno izmoždeno, psihički umorno i osjećate i krivnju i grč zašto u stvari imate takve emocije prema nekoj osobi ili ne znam, nešto kažete pa imate osjećaj da vas osoba nekako drugačije pogleda ili da vas ne voli ili da je baš nekako ta teška energija između vas dvije ili vas dvoje, to je samo u stvari jedan pokazatelj. U tom trenutku nemojte nasjedati na svoje osjećaje krivnje, srama, straha, jer to nije ono izvorno, mislim, sve iz duše, ali to recimo ne nije onaj osjećaj ljubavi. Dakle, kad god imamo neki grč ili nesklad ili bilo šta, to je u stvari ono što dobivamo od te osobe, ono što dobivamo od te osobe, a da nije ljubav, da ona nije ni osvijestila tu razinu neljubavi u sebi. Dakle, kad čujete ovu tvrdnju i od ovog što sam vam sad rekla osjećate olakšanje, ono, wow, pa da, to je to, to je u stvari nešto što je, što stoji između, znači, između te osobe i mene, nešto što ona uopće nije ni osvijestila da je prijeći do toga da bude ono ljubav, dakle da uopće nije osvijestila u tom segmentu nečega da koliko još uopće nije ljubav i koliko, ne znam, ima strah, grč ili već nešto. Ako od toga osjećate olakšanje, onda je to u stvari istina, onda to nije vaš sadržaj, nego samo kanalizirate sadržaj od te osobe. Ako od ove tvrdnje ne osjećate olakšanje, ako vam se momentalno ne digne energija, dakle, to onda nije vaša istina, što znači da je onda nešto od toga i vaš sadržaj. To će vam biti najbolji pokazatelj što je vaš sadržaj, a što nije. Dakle, ako od tvrdnje da je to samo u stvari kanaliziranje energije ne ljubavi od strane druge osobe, osjetite porast energije, onda je to istina. Ako ne osjetite porast energije, nego još dublje uđete u strah, krivnju ili vam je isto, znači da onda u principu je tu nešto vaše i opet vam onda kroz tu situaciju život daje priliku da to osvijestite i da samo u tom dijelu u stvari se prihvatite sada kao takvi, da je to trenutno vaša razina i već prihvaćanjem te razine duša u stvari vam pokazuje korak iznad, razinu iznad koja je veća ljubav prema vama samima i kroz događaje i situacije u vašem životu će vam dati priliku da to i sami spoznate kroz praktično iskustvo. Dakle, čarobna rečenica je: ako vam se svaki grč koji osjećate u odnosu na drugu osobu, kad pomislite da je to nešto što stoji između vas i te osobe, odnosno što je osobino, a ona još nije svjesna da je u tom dijelu takvog ponašanja još uvijek nije svjesna da je to izraz neljubavi i prema sebi i prema drugima, ili straha, ili krivnje, ili srama. Ako vam to podigne razinu energije, to znači da je to istina i da je to zaista od te osobe, da vi samo kanalizirate njezinu energiju. Ako vam ne podigne, dakle, nešto je od toga sigurno i vaše i samo osvijestite šta je tu vaše, prihvatite sebe i takvima jer vi ste sazdani od ljubavi, vaša suština je ljubav. Ovo je samo jedna površinska manifestacija, izlazi vaša podsvijest na dijelu, nešto što ste duboko potisnuli jer se takvi niste sviđali sebi i sada je samo došlo vrijeme da to vidite, prihvatite, a onda će se duša i život pobrinuti kako da to u stvari otpustite i kako da i tu postanete ljubav, jer to je jedino, to je evolucija, tome služi život, tome služe svi procesi, dakle, da kroz evoluciju svijesti rastemo u veću razinu ljubavi. Lijep dan vam svima želim.